pojedinci, svako od nas, ne samo Iskre, svako. Država, znanje, poštenje i mlad. Vjerujemo u obrazovanje kao osnov dugoročne promjene u društvu. Jedina opcija u Bosni i Hercegovini koja joj može donijeti bolju, progresivnu budućnost i ona počinje danas. Dame i gospodo, predsjednik Platforme za progres, profesor dr. Mirsad Hadžikadić.